I pozdrav ljudi, evo nas ponovno u Knjiga Gameplay. Danas ćemo igrati GTA 5, znači pričat ćemo o novim 3 easter eggovima koji ja znam ovdje. Naravno, ovdje smo sa Franklinom. Znači, otvorili smo ova 3 lika. Poslije ćemo poslije za nekih nedjelju dana da snimamo i online. Evo gdje se nalazi ovaj easter egg. Znači, ovaj easter egg se nalazi ovdje, ću vam pokažem. Znači, ovaj easter egg se nalazi tu, znači gdje su ovi putevi i taj easter egg se nalazi tu. Ovdje. Znači, ovdje pored ove dve rupice, evo vidite. Tu. I ja ću premotati to da vi ne biste čekali. I mi se vidimo kad budemo stigli. I evo, stigli smo. Znači, ovaj easter egg se nalazi ovdje, znači, kod ovih voća. Ponekad čovjek ne bude tu, ponekad bude, evo sad tu je. Ćao mali, sad ću ga ja ovdje, to jest ovu ženu udarim ovako, znači, ovaj easter egg je vrlo smiješan, znači uzet ćemo snajper i vidjet ćemo. I vidite ovo, znači, nastalo što posjeća. Znači, znate svi na što je to posjeća, banana i dve ove pomoranđe. Ja sam mislio da to nekako ispalo ovako, ali ne. Znači, kad puknete, to se uopšte ne razdvaja to uopšte. Znači, Rockstar se s nama malo igra, malo nas zeza malo ovdje. Da. Malo nas zeza ovdje Rockstar. I ljudi, što se tiče ovog drugog easter egga, on je povezan sa Nikom Belićem iz GTA 4. Šta je to povezano? Evo sad ćemo vam to mi objasniti. Ućemo unutra i vidjet ćemo, znači, ovo. Jel znate vi, znate vi čiji je ovo kapu? Znači, ljudi se derali ovdje, ovo je kapu to Nika Belića, znači. Ja nisam mogu da vidim da niko, ko da je neki običan čovjek ostavila jaknu, ali ne. Znači, ja sam ovdje ušao, istražio sam. Čovjek easter egg je veoma zanimljiv, znači istražio sam. I kao, možda se lepo ne vidi na ovoj slici, ali u ovom kombi, u ovom vozilu je Niko Belić. To možda znači samo jedno ili dva. Da Niko Belić ovdje odsjede u ovom, kako se kaže, kao hotelu nekom, napojamo. Da, nekom. Znači to, ko da Niko Belić odsjeda tu i možda je tu na gornjem spratu negdje odsjeda Niko Belić. Ljudi, idemo mi na posljednji, treći easter egg. I evo nas ljudi na posljednji easter egg, to je treći easter egg. Što se tiče ovog easter egga, on je veoma zanimljiv. Ja se tu radi u Vice City-u i vidjet ćemo šta je tu fora. Znači, rastarat ćemo prvo ove ljude ovdje. Beže, snimam klip! Vidite, kao što vidite. Znači ovdje piše srce Vice City. To znači da će se sljedeće izdanje GTA 6 izdavati u Vice City-u. Znači, to je veoma zanimljivo i nadam se da vam se sviđa. Ako vam treba još neki easter eggovi, napišite mi dole u komentaru ili posjetite moju Facebook stranicu. Znači, Vice City, bit će ekstra ako se ovo drža u Vice City-u. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovih današnjih easter eggova. Hvala što ste pogledali ovaj video. Danas sam izbacite 2 videa. Vidimo se vrlo uskoro. Znači, sutra, prekosutra. Ćao!